uskoro kreće izgradnja obilaznice Novog Vinodolskog duge 9,8 km. Obilaznica vrijedna gotovo 600 milijuna kuna trebala bi biti završena u roku od 3 godine. Zbog odbacivanja žalbe jednog ponuđača čeka se pravomoćnost odluke o izabranom izvođaču za sanaciju jame Sovjak. Investicije vrijedne 377 milijuna kuna. Počeo popis stanovništva putem sustava e-građani. Podaci će biti korisni za razvoj županijskih demografskih mjera u narednom mandatnom razdoblju, kazao je župan Komadina. Na trgu 111. brigade Hrvatske vojske do 18. rujna udruga branitelja proizvođača Panonija prodaje domaće proizvode. Rijeka domaćin svjetskog natjecanja brodomaketara i izložbe maketa brodova. Sudjeluje 110 maketara iz 8 zemalja. Vrijeme sutra pretežno sunčano i danju iznad prosječno toplo. Uskoro kreću radovi na izgradnji obilaznice Novog Vinodolskog. Prva je to faza autoceste Križišće Žuta Lokva, a ujedno i Jadransko-Jonskog koridora. Ugovor vrijedan 593 milijuna kuna potpisan je s grupom ponuditelja Kolektor iz Slovenije i CM Spa iz Italije. Duljina obilaznice je 9,8 km. Od čega 6,5 km ide po budućoj trasi A7 autoceste, a 3,3 km su spojne ceste što očuvara Selce, a što očuvara Novi Vinodolski. Riječ je o vrlo složenom projektu koji se dugo pripremao. Na nepunih 10 km izgradit će se znatan broj objekata, od kojih treba izdvojiti tunel Zagori u duljini 834 i vijadukt Ričina duljine 1062 metra. To je jedna vrlo složena trasa, to ste vidjeli, to su tuneli, to su vijadukti. Tu je bilo problema i oko zaštite prirode i čitavog niza proceduralnih i stručnih stvari koje su nas, neću reći ograničavali, ali su nam davali dodatan posao. Uz pomoć Vlade Republike Hrvatske i resornog ministarstva osigurano je povoljno financiranje projekta. U iznosu 81 milijun eura, dakle i ovaj ugovor danas, ali i opremu ceste koju ćemo poslije ugovarati. I to sa dvije banke, sa Hrvatskom poštanskom bankom koja kreditira 50%, sa 1,03% kamata i sa HABOR-om koji financira sa 1,8% drugih 50% nepromjenjivih kamata. Obilaznica će preusmjeriti tranzitni promet iz grada, čime će se značajno smanjiti gužve u ljetnim mjesecima, kada kroz grad prođe i 20.000 automobila. Skoro smo svakodnevno imali probleme zagušenja, zastoja, velikih kolona i prema Klenovici i prema Crikvenici, tako da sa ovim projektom uvelike će se poboljšati život i kvaliteta stanovnika Novog Vinodolskoga, ali i turista. Problemi su i u zimi jer je taj tranzitni promet velikih vozila stvara veliki pritisak na prometnu i komunalnu infrastrukturu. Župan Zlatko Komadina zalagao se za izgradnju autoceste Križišće Žuta Lokva, a ovo je, kako kaže, njen početak. Sjećam se vremena, zna je gospodin ministar, u vrijeme kada je bio gradonačelnik Novoga, smo s gospođom Marinom Matulović-Dropulić, tadašnjom ministricom, upravo utvrđivali ovu trasu kuda će ići i dogovarali još evo i sa načelnikom općine Vinodolske. Na kraju ajmo reći da smo dogovorili da ide po rubu administrativnih međa između dvije jedinice lokalne samouprave. Ministar Butković je najavio i otvaranje mogućnosti financiranja cijele dionice Križišće Žuta Lokva. Inače, trenutna ulaganja u prometnu infrastrukturu na području cijele Hrvatske iznose oko 25 milijardi kuna. Vi znate da smo mi otvorili pun profil Istarskog ipsilona, da se evo buši i druga cijev tunela Učka, 200 metara je već iskopano. Da smo pred završetkom najvećeg i najznačajnijeg projekta Pelješkog mosta i naravno čitavog niza luka. Za novu je obilaznicu ishodovana lokacijska dozvola, izrađen glavni projekt, a u tijeku je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Radovi na izmještanju vodovoda kao i arheološki istražni radovi su u tijeku, a obilaznica Novog Vinodolskog trebala bi biti gotova za 3 godine. Početak sanacije 150 tisuća kubičnih metara opasnog industrijskog otpada iz jame Sovjak sve je bliže. Crno jezero nalazi se u gusto naseljenom području općine Viškovo, tek nekoliko metara od prvih kuća. Kad je toplo, stopi se taj katram. Onda ima jako miris i glava boli. Ne? A kad malo hladnije, onda se zamrzne to i nema baš toliko, ali poleti da.
Mukama mještana izgleda konačno se nazire kraj. Na ponovljenom natječaju za izvođača radova odabrana je najpovoljnija ponuda, a zbog odbacivanja žalbe jednog od ponuđača čeka se pravomoćnost odluke. To je ekološki problem koji našu općinu opterećuje dugi niz godina. Naime, odlaganje u ovu jamu je prestalo 1990. godine, a strategijom gospodarenja otpada Republike Hrvatske ona je označena kao crna jama i planom gospodarenja je utvrđeno da u periodu 2017. do 2022. je potrebno da se ista sanira. Za sanaciju je iz kohezijskog fonda osigurano 320,6 milijuna kuna bespovratnih sredstava, dok ostatak nešto više od 56 milijuna kuna snosi Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Naravno da tu ima raznih reperkusija vezano uz tehnologiju i način radova, u smislu kada se počne to sanirati, ljudi se vjerojatno boje neugodnih mirisa ili već čega što će biti, no ja se nadam da je tehnologija odabrana u skladu sa mjerama zaštite okoliša, jer tu crnu jamu treba sanirati kao što je sanirano odlagalište Viševac. Ono što želimo je da sanacija se provede uvažavajući primjedbe koje smo davali u prethodnom postupku kao općina Viškovo, a prvenstveno mislimo na zaštitu stanovništva okolnoga, jer kao što možete vidjeti tu neposredno u samu jamu su i stambeni objekti i neki poslovni objekti, jedna od većih poslovnih zona. Početak radova nakon godina agonije polako se nazire. Na ove vijesti ipak susjedi samo odmahuju rukom. Prije 3 godine da će počnut raditi, ali ništa to. A šta ja znam sad? Nemaju novaca, pa šta radi ta ministarstvo za eko? Ja ne znam. Ko je odgovoran za to? Sanacija će, kada do nje dođe, podrazumijevati vađenje materijala iz jame i njegovo spaljivanje izvan područja Republike Hrvatske. Potom zatrpavanje jame inertnim materijalom, znači kamen, zemlja, koji će u stvari potpuno zatrpati volumen ove jame i, kažem, jedan blagi brežuljak će se napraviti i završetak će biti nešto slično kao Viševac. S navedenom se opcijom sanacije usuglasila i lokalna zajednica, a pretpostavka je da se radovi neće izvoditi tijekom ljeta, kada su isparavanja iz jame najjača. Trenutna epidemiološka situacija u županiji je stabilna, ali zahtjevna. Takva će vjerojatno ostati do kraja godine, istaknuo je ravnatelj Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Danas je evidentirano 580 aktivnih COVID slučajeva, među kojima je 10 novooboljelih. Na bolničkom liječenju je 29 pacijenata. Od početka ovog 4. vala, kojeg mi projeciramo negdje na početak lipnja, 4. 6. do 13. 9. današnjeg dana, mi smo ukupno imali 1548 novooboljelih osoba, 164 su cijepljene osobe, dakle to je negdje 11,42%. Taj podatak, kao i činjenica da je među 11 preminulih u tom razdoblju u Primorsko-goranskoj županiji bilo svega 2 cijepljenih, no s primarnim plućnim bolestima, pokazatelj je da je cijepivo visoko učinkovito. Ja bih rekao da ovih 29 ljudi u bolnici najbolje govori o tome, a isto tako da ne govorimo o nekakvim težim formama liječenja koje uglavnom uspješno završavaju, premda su među tim najzahtjevnijim pacijentima i dalje oni sa komorbiditetima, stariji ljudi i naravno, nažalost, necijepljeni. Procijepljenost odraslog stanovništva u županiji je oko 57% s prvom dozom te oko 54% s obje doze, dok je procijepljenost zdravstvenih djelatnika dosekla visokih 92%. Imali smo jedan dosta dobar na završetku godine jedan val cijepljenja mladih ljudi između 12 i 17 godina. Studenti su puno bolje cijepljeni, tako da evo, nadamo se da ćemo sada početkom godine pokušati još jedan dio ljudi koji su voljni, i roditelja i djece, cijepiti, a naravno da ćemo i nastojati održati što je moguće više taj sustav nastave u razredima. Od početka 4. vala koronavirusom je zaraženo 111 djece. Na početku 2. tjedna nastave u samoizolaciji su već 2 razredna odjela, jedan u osnovnoj i jedan u srednjoj školi.
Danas je preko sustava e-građani započeo popis stanovništva koji će trajati sljedeća dva tjedna, nakon čega na teren izlaze popisivači. Župan Zlatko Komadina pozvao je građane da se odazovu samopopisu u što većem broju. Što više odradimo na e-popisu, manje će ljudi dolaziti po stanovima i kućama. Tako da, evo, apel s moje strane da se što više prenosi ta informacija. Popis stanovništva, osim točnog broja građana, donijet će i važne statističke podatke za razvoj županije. Ima jedno 60 pitanja, što će reći da ćemo imati strukturu stanovništva po raznim kategorijama koje se mogu obrađivati, što će vrlo dobro koristiti za razne demografske mjere u narednom mandatnom razdoblju. Komadina je izrazio i zabrinutost za gubitke nastale u zdravstvu zbog promjena na tržištu uslijed pandemije, te umanjen opseg poslovanja sa HZZO-om. Zbog takve situacije, što poduzetnicima, što zdravstvenim ustanovama, županija u proteklu godinu dana dodatno uplatila oko 30 milijuna kuna. Pogotovo smo pomagali poduzetnike ruralnih krajeva naše županije, a najviše smo pomagali u zdravstvenih ustanova, dom zdravlja, hitnu medicinsku pomoć i naše talasoterapije. Na zadnjem kolegiju županija je donijela odluku o kupnji 4 vozila hitnoj medicinskoj pomoći u vrijednosti oko 2 milijuna kuna. Da COVID-a nije bilo, za 30 milijuna kuna moglo se nabaviti 25 takvih vozila ili 100 vozila sanitetskog prijevoza. Rijeka nastavlja biti u odabranom društvu. Prva u Hrvatskoj pristupila 7. fazi europske mreže zdravih gradova. Više od nekih 1400 gradova iz 30 zemalja uključeno je na razno razne u načine, u razno razne oblike suradnje uz ovaj program, kroz nacionalne, regionalne ili druge mreže, a najnaprednijih 100 gradova sudjeluje u europskoj mreži tih zdravih gradova. Rijeka je europskoj mreži zdravih gradova pristupila još 1998. godine i od tada zadovoljava stroge kriterije ostanka. Definirani su i prioriteti 7. faze. Rana intervencija, zdravo starenje i socijalna inkluzija osoba starije životne dobi i problematika mentalnog zdravlja je i na nivou Hrvatske i na nivou Europe jedna od ključnih u nekako ovom razdoblju. Biti u društvu odabranih znači i određene privilegije. Bili smo među gradovima koji su prvi dobivali informacije od Svjetske zdravstvene organizacije, njihove nekakve analize koje su radili. Imali smo redovito jednom mjesečno sastanke gradova uključenih da bi davali izvještaje o stanju na lokalnoj razini, ali čak i nacionalnoj. Bio je niz radionica organiziranih vezano za suočavanje sa ovom krizom. Rijeka ideju zdravih gradova počela slijediti još ranih 90-ih kada je pokrenula projekt Rijeka zdravi grad kao okvir za rješavanje izazova poput starenja stanovništva, zaštite okoliša kao i socijalne zaštite. Dva milijuna kuna osigurao je grad Rijeka za nepovratne subvencije poduzetnicima. Zainteresirani se mogu prijaviti na 2 od 9 ponuđenih mjera, a mogu ostvariti subvenciju u maksimalnom iznosu od 75 tisuća kuna. Poduzetnici zaista mogu dobiti nadoknadu troškova za ulaganja što se tiče subvencioniranja, certificiranja proizvoda i procesa, stručnog osposobljavanja, usavršavanja zaposlenika, troškova poduzetnika početnika, nabave strojeva i opreme, također se potiče udruživanje gospodarskih subjekata. I ove godine ostaje mjera subvencioniranja troškova za nabavu opreme i sredstava za zaštitu od koronavirusa. Javni poziv je objavljen na mrežnoj stranici grada Rijeke, a prijave se zaprimaju od 17. rujna do 7. listopada, isključivo elektroničkim putem. Ove godine za dodjelu nepovratnih sredstava u gradu su uveli i neke izmjene. Jedno od njih je povećanje minimalnog iznosa, znači pojedinačnih računa koje priznajemo u okviru javnog poziva, to je jako bitno za poduzetnike. Naime, prošle godine to bilo 200 kuna, ove godine smo to povećali na 500 kuna za pojedine mjere, odnosno 1000 kuna, znači bez PDV-a. Što se tiče samih priznavanja troškova, naime oni se priznaju od 16. rujna prošle godine. Nepovratna sredstva namijenjena su subjektima malog gospodarstva u privatnom vlasništvu sa sjedištem u Rijeci, te udrugama čija je svrha promicanje gospodarskih interesa članica klastera.
Slavonija je opet u Rijeci i to osmi put. Sa sobom su Riječanima i njihovim gostima donijeli samo najbolje. Svinjske masti, bijele slanine, domaće slanine, čvaraka, kobasice, kobasice za kuhati, peć, suhi rebara, nogica, bunčeka. Mirisi Slavonije širili su se trgom 111. brigade Hrvatske vojske, a uz prethodno nabrojeno uvijek paše domaći kruh. Radi se o isključivo domaćim, što podrazumijeva ručno rađeno domaće tijesto, apsolutno bez aditiva 100%. Imamo kruhove ispod peke, baš sa šamota na tradicionalan način. A upravo tradicionalan način pripreme prepoznaju mnogobrojni kupci. Domaću čvarkušu i nekoliko ovih slastica. I to je odlično. Domaće, pravo. Ja sam inače iz unutrašnjosti i volim ove stvari. Čvarkušu nisam jeo već ima godina. Kupila sam cvijeće i slatko malo da djeci za put i sače u medu. Medu saču zapravo. Odlično od kadulje. Sad će dobro doći za grlo nakon svadbe. U pauzi između doktora i čekanja autobusa po svoju porciju slavonskog graha došla je i Davorka iz Delnica. Za prste polizati. Jako je dobro. Ja sam rekla da ću tražiti recept kako oni to rade. Umjesto Davorke po recept smo se uputili mi, no... Taj ne otkriva. Navikli su pogotovo na grah, to im je cijene. Kad jedna gospođa kaže koja je kuharica 30 godina, ne zna zna kako kuha grah. U moru proizvoda upitne kvalitete domaći proizvodi i dalje uspješno pronalaze put do stolova kupaca, no konkurencija je sve veća. Može se opstati, može uz veći napor, nije dovoljno 8 sati rada u startu i po 15 sati, ali onaj tko želi može. Jedno sa kvalitetom. Sa kvalitetom kod nas ko kupi jednom, taj se uvijek vraća i to nam je jedino. Cilj to tako nas taksi država. Sve ostalo ne prolazi. U to će se tek uvjeriti Tesa, koja je svoju ponudu prilagodila domaćem i stranom tržištu. Mi smo mladi poljoprivrednici, tek smo krenuli, ali evo Riječani su to prepoznali, sviđa im se. Ne mogu ni jedan izdvojiti baš da je ono najbolji, svi su dobri, ali evo izdvojila bi ovaj novi, znači sa špekom. Do Rijeke je stigao i med sa srijemskim potpisom i to, obećaje nam Ana, bitno drugačiji od onog na policama supermarketa. U trgovini ljudi zapravo ne znaju šta kupuju i sami smo svjesni i gledali smo to po televiziji da svašta ima u tom medu, da je sve, samo nije med. A ovo je opet domaće, ali to sve jedno opet utječe, trgovine dosta utječu i na nas, ljudi više ne vjeruju ni nama. Baš domaćim proizvođačima. Sad mi malo i strah kupiti ove strane proizvode, ali nikad ne znam što. Uvijek se nešto povlači sa polica. Straha, ako je suditi po viđenom, za domaće proizvode nema. Iako, žale se organizatori, vremena nisu lagana. Puno kilometara je za nas, puno gradova. Evo, danas nas ima 20-ak ovdje. Nažalost, korona je napravila neki svoj obol, tako da nije dosta proizvođača prekinulo proizvodnju. Nažalost, dešava se i takva situacija, moramo to priznati, neki su pokrili, neki se evo ponovo dižu kao feniksi. Proizvođači okupljeni oko braniteljske udruge Panonija svoje će delicije i uporabne predmete nuditi svakim danom od 8 do 20 sati i tako sve do 18. rujna. Rijeka je domaćin svjetskog natjecanja brodomaketara i izložbe maketa brodova. Sudjeluje 110 maketara iz 8 zemalja sa 180 maketa. Makete su sam vrh brodomaketarstva. To su makete kojima je utrošeno sati i sati minucioznog rada i tu se zaista ima što vidjeti. Kako na detaljima same izradbe tih maketa, tako i jednostavno broja koliko ih ima izloženih. Makete se dijele u više klasa, na jedra, na vesla, motorni pogon te po vrsti materijala. Ocjenjivanje kao i svako drugo je uvijek zahtjevno i teško. Ovog puta imamo tri komisije sastavljene od po tri međunarodna suca. Ocjenjivanje je slično kao i u državnom natjecanju s tim što su propozicije nešto strožije.
Hrvatsku predstavljaju 4 modelara, od kojih 2 vrhunska, Mile Bjelić iz Zagreba i Roland Vlahović iz Lovrana, koji je prije 2 dana na natjecanju Crna kraljica u Zagrebu osvojio 3 zlata sa svojim maketama. U Rijeci brani titulu svjetskog prvaka. Tu sam sa 8 brodova, tako da imam 3 ova standardna sa kojima sam već pobjeđivao, ali i 5 novih. Korona je napravila svoje, vidi se da su ljudi bili više doma, imali su vremena i došlo jako puno novih maketa, kvaliteta top. Iako je konkurencija jaka, nada se medaljama. Što se tiče tehnika, kaže, 3D print je uzeo maha i sam je među prvima počeo koristiti je u izradi maketa, kao i papir koji je posljednjih godina hit. U Rijeci se okupilo 8 reprezentacija, u stvari predstavnika država iz srednje i jugoistočne Europe, prezentiraju modele brodova. U njih je naravno uloženo jako puno truda, volje i rada. Ja čestitam svima koji su ovdje na izložbi, naravno ona se i ocjenjuje, tu su i suci, nadam se da će biti zanimljivo i pozivam sve naše sugrađane, ali i turiste koji borave u Rijeci da posjete ovu vrlo zanimljivu izložbu. Ulaz na izložbu je slobodan do 19. rujna za sve koji će moći vidjeti kako izgleda ocjenjivanje maketa brodova, što će se istovremeno održavati u prostorima Export drva. Very good organized, for example, nazam. Vitrine for the sportsmen, for the men's citizens. Organizatori natjecanja su Hrvatski savez brodomaketara i Centar tehničke kulture Rijeka. Rijeka je i naša županija zaista su primjereno mjesto za održavanje ovakvog svjetskog prvenstva, jer evo, naša pomorska tradicija daje nam sva prava za to. Za vrijeme trajanja svjetskog natjecanja brodomaketara i izložbe maketa brodova, na sjevernom pročelju zgrade Export drva, Vladimir Tomić Mosk izrađuje mural u spomen na ovu manifestaciju, te kako bi se obilježilo 175 godina osnutka Hrvatske zajednice tehničke kulture. Mural nosi naziv Dogodit će se opet, ali to je u redu. U Perivoju Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog primorja Rijeka održano je otvaranje 14. vriska Riječkog sajma knjiga i festivala autora u organizaciji VBZ-a. 17. godinu za redom prve večeri dodjeljuje se i nagrada za neobjavljeni roman. U konkurenciji od čak 142 žanrovski i tematski doista raznorodna rukopisa, koliko ih je ove godine prispjelo na natječaj, bilo je izuzetno teško odabrati najbolji, no žirije, zbog unikatnog pristupa proznom promišljanju i stilske rafiniranosti, jednoglasno odabrao. Roman Sine, idemo kući, riječkog autora Ivice Prtenjače, u kojem se bavi gubitkom, kratkotrajnom nadom i sjećanjem. Njegov je glas istovremeno dječački, on zapituje, ali i zreli glas čovjeka koji donosi teške odluke. Njih je troje. U romanu nemaju imena, samo svoje obiteljske uloge koje nadvisuju sudbinu. Ja ću se pomaknuti za sve vas koji ćete fotografirati i snimati. Bilo mi je vrlo važno ovu knjigu napisati. Ona je došla preko reda, došla je u vrijeme kada pišem knjigu kratkih priča, međutim iz tih kratkih priča ovaj događaj je preuzeo nekakvo moje autorstvo i ja sam krenuo za ovom pričom, nego brzo sam to napisao. Prva nagrada je uz izdavanje rukopisa Prtenjači donijela i nagradu od 100.000 kuna, te prevođenje knjige na strane jezike. Zanimljivo je da mu je to druga VBZ-ova nagrada, jer je 2014. dobio je za roman Brdo. Ovogodišnji vrisak ima bogat program. Biće više od 40 događanja u ovih sljedećih 8 dana. Gostovat će oko 60 pisaca, kritičara, urednika, glazbenika. Dakle, doista sam siguran da će svak moći naći nešto za sebe i nadam se da ćemo se stvarno ovaj tjedan svi zajedno lijepo družiti s književnosti. Tema ovogodišnjeg briska je Rijeka poezije. Čini nam se da je poezija koja je nekako s kojom je književnost počela prije više hiljada godina, da ona još uvijek ima, dakle, svoje alate, svoje ključeve koje može u svom ovoj gunguli kojom živimo otključati te neke prave probleme i ukazati na neke bitne aspekte ljudskog života. I u autobusima autotrolea putnici će moći s plakata čitati poeziju gostiju vriska. Središnji dio programa održat će se u prostoru Export drva. Već evo 14. godinu za redom smo ponosni domaćin Vriska i drago mi je da je to tako.
U tom kontekstu treba reći da smo ovaj festival od samog početka potpomagali, to ćemo naravno činiti i u buduće.